ići i gore od onoga što zapravo je. A to kad kažemo propada ili je vjerojatno da propada, da je to praktički kao tako gotov slučaj. To zapravo je samo signal da su stvoreni uvjeti i preduvjeti za početak sanacijskog postupka. I mi sada činimo, ne samo sada od noćašnjeg proglasa Europske središnje banke, nego proteklih nekoliko dana, sve da osiguramo uvjete i da dobijemo šansu, da dobijemo šansu da provedemo sanaciju za koju smatramo da možemo, da smo kadri sposobni i naš bankarski sustav i općenito mi kao cjelokupno, kao država Republika Hrvatska, da možemo napraviti na adekvatan način i da onda reperkusije i gospodarske i financijske budu zapravo u potpunosti neutralizirane, da nema negativnih reperkusija i u konačnici da svi skupa iz ovoga izađemo, barem u ovome prvom koraku, na neki način, sa pozitivnim ishodom. Naravno, o tome ta odluka ne ovisi samo o nama, mi smo ulaskom i u bankovnu uniju i u našem cijelom procesu i dublju integraciju sa europskim institucijama i u bliskoj suradnji s Europskom središnjom bankom, tu postoji jedinstveni sanacijski odbor koji je donio odluku o tom moratoriju da vidi da li je to moguće u iduća 48 sati, odnosno sad je to već i manje, manje od toga do ponoći sutradan, da se taj proces kao takav završi. Ja sam opet kažem siguran, ako dobijemo tu šansu da ćemo ga uspješno napraviti, u protivnom, ako ide onaj korak koji se odnosi na likvidaciju same banke, onda što se tiče deponenata i štediša u samoj banci, najvažnija informacija da postoji i zato i postoji sustav osiguranja depozita koji štiti sve one depozite, nazovimo tako, do 100.000 eura. I to smo malo prije ispomenuli tu brojku, u petak ste imali priliku i čuti iz riječi i obraćanja čelne osobe Hrvatske agencije za osiguranje depozita, da je fond dovoljno jak da može podnijeti kompletni ovaj udar koji se u ovom trenutku procjenjuje na 3,8 milijardi kuna, toliki iznos osiguranih depozita u Sberbanci Hrvatska prije izbijanja svega ovoga. Dakle, sada u ovom trenutku protekli dana i povlačenje određenog depozita, ja ne mogu u ovom trenutku odmah decidirano reći koliko je toga bilo neosigurano, koliko je depo osigurano. Dakle, ograđujem se na tih 3,8 milijardi, da je to prije izbijanja ove situacije u ovom trenutku. Dakle, govorimo o tome da i onaj prvi krug i drugi krug sankcija odnosi se na ruske banke, ne na njihove podružnice. Dakle, kad govorimo o Sberbanka Hrvatska, to je hrvatska banka koja postoji po hrvatskim zakonima, njena vlasnička struktura je slično, po istoj logici i kao Zagrebačka banka ili Privredna banka Hrvatske ili bilo koja druga, dakle hrvatske banke koje postoji po našim zakonima. I tu, na taj način sam zapravo izrekao malo prijemnu rečenicu vezano za Sberbanku i to je zaista stoji. Hrvatska narodna banka to najbolje može potvrditi kao nezavisni regulator, da je banka kao takva i dovoljno dobro kapitalizirana, čak i više nego potrebno, u isto vrijeme zdravu bilancu, međutim, obzirom na efekte koji se događaju nakon početka agresije na Ukrajinu, koliko god banku vi ili ja izgovorimo, možemo potencijalno stvoriti određenu reputacijsku štetu. Zato govorim, sve Hrvatske, sve banke koje posluju u Republici Hrvatskoj su posluju po hrvatskim zakonima. I one su podružnice, da li strani, da li domaće, dakle vlasništvo je u tom trenutku, u tom kontekstu zapravo manje važno. Postoji po hrvatskim zakonima. Republika Hrvatska je u uskoj suradnji sa Središnjom bankom Europskom, u bankovnoj uniji, ušli smo u devizni tečajni mehanizam. Ovdje sada dolazimo u situaciju koja vrijedi od noćas, a to je da je ovim proglasom Europske središnje banke, dakle Sberbanka, Austrija sa njene dvije tvrtke kćeri, odnosno banke kćeri u Sloveniji i Hrvatskoj. Namjerno stavljam tu grupu jer su to tri zemlje, tri banke koje su u jedinstvenom sanacijskom odboru. Postoje Sberbanke u drugim zemljama poput Češke, Mađarske, Bosne i Hercegovine, odnosno Srbije. Oni su u jednom drugom režimu. Ja govorim o ovom režimu gdje vrijedi za Republiku Hrvatsku, za Sberbanku Hrvatsku. Dakle, od trenutka kada je taj proglas napravljen, od trenutka kada je ovaj moratorij, dakle moratorij ponavljam traje do sutra u ponoć, do kada se praktički mora znati izdefinirati smjer u kojem se ide. I ono što sam rekao na sjednici Vlade, tako i sada, ono za što se mi zalažemo,
i na čemu radimo, ne samo kod noćas, nego proteklih nekoliko dana, je da nam se da šansa da napravimo proces sanacije. Hrvatska je do sada imala nekoliko slučajeva uspješne ovoga procese sanacije i smatramo da smo i ovaj puta kadri to napraviti i amortizirati i umiriti sve ovo što se događa i što je usko vezano uz Sberbank. Portanovi odgovaraju da je istina da je 51,5% u ruskom vlasništvu, ali da je bar postotaka pod skrbničkim računom. Je li to dakle dovoljno da se banka dobije drugačiji status u očima onih koji su proglasili sanacije? Pa mislim da su oni i pravovremeno izašli u smislu komunikacije javne, da pošalju jasnu poruku koju sam ja danas parafrazirao, a to je da i likvidonosno stoje dobro, a i svakodnevno poslovanje. Dakle, s tim u svezi mislim da to treba biti vrlo jasan i koliko sam i čuo s njihove strane, oni će i u ovim danima javno komunicirati upravo tako afirmativno sve što rade kako bi osigurali naravno i kontinuitet tog poslovanja, jer naravno tumačenje i tretman onih sankcija, različitih paketa sankcija koji su stavljeni u funkciju, tiče se i njih, jer ovdje govorimo o ruskim bankama, više ne u sferi banke kao takve, kreditne, depozitne aktivnosti, nego kao jednog od suvlasnika.